Hvala vam lijepa, poštovane kolegice, poštovane kolege. Prvo izražavam zadovoljstvo da nas je danas toliko ovdje i da predstavljamo praktički cjelokupni politički spektar u Republici Hrvatskoj. Drago mi je da se barem oko toga ujedinila opozicija i drago mi je, mislim, nadam se da je ovo početak nečega što bi moglo uroditi konačnim rezultatom, konačnim ciljem, a ja se nadam da nam je isti cilj, a to je HDZ-a s pozicije vlasti, a onda ja bih išao i korak dalje s te kriminalne organizacije iz političkog života Republike Hrvatske. Tu je bilo govora o brojnim aferama, teško je to nabrojati, ja bih podvukao jedan zajednički nazivnik, ja bih rekao da Hrvatska u zadnje 32 godine ima samo jednu aferu. Afera Hrvatska. Afera Hrvatska pod vodstvom HDZ-a. Kad ulazimo, odnosno kad se ulazi u Hrvatsku, mi smo turistička zemlja, tamo su neki natpisi, ljepote i tako dalje, tako dalje. Ja mislim da bismo trebali inzistirati da se na svakom graničnom prijelazu na ulasku u Hrvatsku stavi jedan veliki jumbo plakat, billboard sa natpisom "Zaboravite svaku nadu vi koji ulazite." Jer Hrvatska je pakao. Pakao koji je stvorio HDZ. Naravno, ne za njih. HDZ nije politička stranka. Iako vidim i danas tu iz nekih govora, da neki govore o Plenković i HDZ, pa to je samo treba glavu maknuti. Glava se micala već puno puta. Tuđman je umro, micala se Sanaderu glava, Kosorici, Karamarku, maknut će se Plenkoviću, ali HDZ će ostati isti. I tu je gospođa Mrak-Taritaš apsolutno točno rekla. Dakle, vuk dlaku mijenja, čut nikada. Ali HDZ nije vuk. Vuk je jedna plemenita životinja. HDZ je žohar. To je štakor koji jede hrvatsko političko tkivo, koji nas je uništio u brojkama. Pustimo ekonomiju na stranu. Za milijun stanovnika, što je za jednu malu zemlju poput Hrvatske, ravno katastrofi. Nas je više od milijun manje nego nas je bilo prije, nego je HDZ svoje prljave pipke stavio na Hrvatsku. Ali što je to uopće HDZ? Da li je to demokratska politička stranka? Jer neki dalje misle, neki dalje gaje iluzije da je to nekakva stranka. Ili je to tvorevina bivših tajnih službi bivše države koje su se u strahu da ne završe kao što je završio Čaušesku tamo u Temišvaru ili u Bukureštu, na vrijeme organizirale. Sjetite se, vi stariji ćete se sigurno sjetiti da je izborna prva osnivačka skupština HDZ-a već bila muljaža u kojoj su sudjelovala ekipa iz Slavonije s autobusima, kojih je bilo 80%, i samo osnivanje HDZ-a je kriminal, gdje su izveslali hrvatske prave patriote i domoljube i gdje su bivše strukture, uglavnom iz Saveza komunista, koje, by the way, tamo nisu bile zbog svoje ideologije, nego zbog svojih osobnih koristi. Dakle, već za vrijeme Jugoslavije. Samo su se prebacili, njih 100.000 je otišlo u HDZ i osmislili su, na čelu sa Tuđmanom, pljačku Hrvatske. Sad već imamo tri sezone serija. Prvo su bile 90-ih privatizacijska pljačka, pa onda došao Ivo Sanader, koji se čini poput sitnog prekršajca za Andreja Plenkovića, i sad imamo Andreja Plenkovića, jednog europejca koji će, budite bez brige, nemojte uopće imati bilo kakve iluzije, završiti još gore nego što je završio Sanader. I on to zna i to vidite po njegovim reakcijama, po njegovom govoru tijela zadnjih dana, gdje čak i za ovo naše današnje opozicijsko okupljenje ima razumijevanja. Jučer je naime rekao, ja shvaćam opoziciju da oni žele na tome profitirati politički itd. itd. Manje je bahat. A kad je čovjek manje bahat? Kad se počinje bojati. Dakle, ne da mu se trese glas, ne da mu se tresu ruke, njemu se opasno trese stolica. Govorio je, čini mi se, kolega Petrov ili Bulj, nisam siguran, o toj milijardi, pa nije to milijarda, ljudi. To je samo jedna od 60 do 80 milijardi koliko se po procjenama pokrade u Republici Hrvatskoj. Neću govoriti što bi se moglo s tim novcima, možda bi ih pokrao neko drugi. To je isto tako, otvoreno pitanje. Ali ostaje činjenica, u sve minuse koje ima svatko od nas kao čovjek,
i sa krajnje ljevice, i sa ljevice, iz centra, iz desnice, iz krajnje desnice. Svi imaju nekakve minuse. Ali niko ne može biti takav kao što to može biti Žohar zvan HDZ. Nitko, ali baš nitko. Ja sam spreman osobno i pozivam sve vas, možda sam ja tu najmanje bitan, da razmislite jako dobro o političkom djelovanju u budućnosti. Jer neće se taj Štakor ili Žohar sam od sebe pobijediti i neće on pustiti. On je baš kao pravi Štakor, baš kao pravi Žohar, stručnjak za preživljavanje. I to je 32 godine dokazuje. Neće se on samo tako dati uništiti, pa evo, mi ćemo ovako, vi ćete ovako. Moje mišljenje, o tome govorim godinama, bez obzira na ideološke razlike, svi zajedno smaknut Štakora i onda ići stvarati sa novim izbornim zakonom, sa novim temeljima, novu Hrvatsku republiku, novu hrvatsku demokraciju, na kojoj će biti glavna podjela između političkih stranaka upravo to što sam govorio na lijevo i desno. Danas to nije. Danas je glavna podjela na normalne, da ne kažem poštene, neću nikog staviti ruku za vatru, na normalne, a to smo mi, i na lopovski, kriminalni, štakorski HDZ kojeg se treba maknuti. I to bi trebalo svakom hrvatskom političaru biti prva premisa političkog djelovanja u sljedeće dvije godine, jer mislim da ukoliko se nešto ne zakomplicira HDZ-u dodatno, a prijevremenih izbora neće biti, iako to može biti sutra, a mi smo, gospodo, dame i gospodo, nespremni bude li to sutra. Nespremni. I ne bi bilo bez primjera u povijesti svjetske demokracije da se dogodi upravo to o čemu ja govorim. Svi glave na kup, HDZ sigurno pada, dakle to je onda 100 milijuna % HDZ-a više nema, promjena izbornog zakona, po uzoru na zakon koji imamo, gdje svatko od nas mora ići kod suca prije kandidature, tražiti potvrdu o nekažnjavanju, neka tako rade i političke stranke, HDZ-u ne može dobiti. Ne može dobiti, je pravomoćno osuđena kriminalna organizacija, mafijaška. Dakle, onemogućiti HDZ-u da nastupi na sljedećim izborima ili 2, 3, 4 ciklusa izbora, napraviti novi izborni zakon, ne samo promijeniti, nego novi koji će biti pošteni, koji će u pravom smislu riječi održavati volju hrvatskih birača, a ne kao što je to sada slučaj gdje imamo izborne jedinice koje su plus minus veći i 20%. O tome niko ne priča. To treba promijeniti, ali to je onda izmjena. Treba kompletno to promijeniti i siguran sam da tu postoje stručnjaci koji znaju koji bi model Hrvatskoj bio najbolji. I tek nakon toga ići na, ja ću ih nazvati, ideološke izbore. Jer sad tu više ideologije ne može biti. Nemojte se zavaravati, mi smo pred propašću. Pred propašću. Svijet se nalazi u teškoj krizi, a mi smo si dopustili da si temelje suverenosti koje bi svaka država trebala imati, jednostavno damo strancima u ruke. Bilo je tu i među nama ljudi koji su, i možda još danas, obožavaju nekog Orbana. I taj Orban nam je uzeo stup na kojem bi Hrvatska trebala stajati. To je energetika. Sad ne znamo više točno, ja sam razgovarao s profesorima, izvao sam ljude koji znaju. Mi ne znamo više koliko to Hrvatska crpi svog plina ili svoje nafte. Mi ne znamo zbog čega se u zadnjih 30 godina nije radilo, a zamislite koliko je tehnologija otišla naprijed i ona polja iz kojih se prije 30 godina nije mogla vaditi nafta ili plin, danas su komercijalna u Kanadi ili ne znam, diljem svijeta. Mi to ne znamo jer nije bilo istraživanja. Dakle, energetiku možemo zaboraviti, to smo dali Mađarima u ruke. Istom onom Mađaru koji iznad u svom uredu ima sliku Velike Mađarske gdje se nalazi cijela sjeverna Hrvatska. Nikom ništa, to je naš prijatelj. Pa to nikome ne može biti prijatelj. Onaj koji kaže da mu je taj prijatelj, to je nacionalni izdajnik. Baš kao što su nacionalni izdajnici i oni koji su omogućili da ti stupovi hrvatske suverenosti pređu u ruke stranaca. I danas mi moramo razmišljati o tome, Putin prijeti, eto, zavrnut će sjeverni tok, nema plina. A neki ljudi govore da Hrvatska ima dovoljno svog plina ili skoro dovoljno, tako da cijene ne bi trebali uopće rasti. Kao što primjerice ne rastu cijene benzina u Kuvajtu. Kako će oni plivaju na nafti, sad će svojima naplaćivati, tamo je cijena goriva 10 ili koliko već lipa. Kaj je njih briga za krizu? Koja kriza? Koja je cijena energenata za Kuvajt? E tako bi mogla Hrvatska biti, ali ne može zbog Žohara iz HDZ-a. Žohara. I da, nisu ti novci. Znači, ako su trojica krali ili petorica, jedan je dobio 500, drugi 90, treći 70. Nešto tu nije u redu.
To je nepravedno. Mislim, tak se ni onaj ko se već pola meni, pola tebi, pola bagi. I to je ta matematika otprilike. Taj novac je bio za velikog žohara, za jednog truta, ne znam kojega, nemam dokaza, koji sjedi u najvišim tijelima Vlade Republike Hrvatske i HDZ-a. Vrijeme. A budimo iskreni, možda će biti nepopularno, samo još jednu rečenicu. Premijer radi za 3.500 eura. To mu je plaća. Ne bismo trebali razmišljati samo što će ljudi reći. To je premala plaća za premijera. Onda je naravno cijelo vrijeme u iskušenju da svog kuma stavi u INU, drugog kuma ovdje, trećeg kuma ona i svaki nešto vrati i onda se nadoknadi ova mizerija od plaća koju sad ima. Hvala lijepa.